Pozdrav svima i kao što ste vidjeli po naslovu, danas ćemo vidjeti kako to povezati zapravo ESP01 sa relayom i sa nezvaničnim prekidačem. Zašto sam sad odlučio sam ovaj video napraviti? Zato što sam vidio da puno ljudi nije zapravo napravilo video kako povezati ESP01 sa nezvaničnim prekidačem, nego s običnim prekidačem i onda prekidaju sami relay. Uglavnom, to ćete vidjeti u nastavku videa, ali sada što hoću da objasnim jeste šta smo koristili. Znači, koristili smo samo kućište koje smo isprintali sa 3D printerom. Nakon toga imamo jedan step down konverter koji ide sa 220 V na 5 V. Imamo sami relay na kojem se nalazi znači 5 ulaza za 220 i 3 za koji kontroliše relay sami. Ovdje imamo jedan reset button, znači ovaj bijeli. Ovdje je samo sami dio gdje se stavlja ESP01. I sad isto što je jako važno, ESP01 kao što vidite nema nikakav USB-C, USB mikro, ništa da se uključi, nego imamo njegov programir. I sad možete vidjeti opet isto tu, znači uvijek ovako stavljamo ESP01, ovako. Nikad ga nemojte obrnuto staviti jer neće raditi, možda da mu se nešto i desi, možda se i pokvari programir, ali nebitno to. Ispod kao što ste mogli da vidite, ne znam jeste li vidjeli uopšte, sam stavio jedan mali button. Šta on radi? Pa bez njega uopšte nećemo moći programirati ESP01. Zašto? Pa isto ko na drugom ESP32, ESP8266 moramo da imamo button koji ćemo držati kada budemo programirali ovo. Ovdje možete vidjeti na koje sam pinove to povezao. To je prvi pin s moje lijeve strane i predzadnji pin sa moje desne strane. I samo to povežite, znači kada programirate samo držite ili pritisnite, ne znam sad, nisam siguran. Kod i sve to ostalo, bukvalno je isto, sve isto, ako budete htjeli isto ko ja što sam koristio Blink aplikaciju, da ovo povežem, da upravljam, sve isto kao u mom videu sa ESP8266, znači sve isto koristite da ga povežete na Blink aplikaciju i njegov kod. Tako da ovdje će se gore pokazati sad taj video za ESP8266 kako ga povezati sa Blink aplikacijom. Tako da sad možemo početi sa ostalim dijelom videa. Ništa, sada ćemo samo radi boljeg razumijevanja kako radi ovaj projekat, naš ESP01 sa nezvaničnim prekidačem. Sad ćemo mi nacrtati tu prvu šemu. Prvo ćemo nacrtati našu nulu. Nakon nule imat ćemo našu fazu. Faza će sada ići na naš odmah prvi nezvanični prekidač. Znači njega ćemo malo ovako nacrtati. I sad odavdje ćemo imati dvije žice. I sad možemo vidjeti da ovdje nezvanični prekidač dolazi na njega faza. I sad upravo faza će ići kroz ovu crvenu žicu. Sad ja ovdje mogu relay nacrtati jedan, znači obični relay, ali ako niste gledali, znači moj neki video, sad ne znam koji je po redu, znači uglavnom je o nezvaničnim prekidačima, tu će sad izaći. Pogledajte ga, zato što sam tu se objasnio kako radi nezvanični prekidač. Jedma će vam ovo jasnije biti. Znači samo umjesto našeg relaya ćemo nacrtati ovdje nezvanični prekidač. Još jedan. Pošto je bukvalno taj naš relay će biti ko taj nezvanični prekidač. Ako nam je na telefonu, na primjer, sad ovdje ova linija prema dole, ovdje ćemo staviti ovako.
Sad kao što možete vidjeti, ova naša sijalica neće da sija zato što je ovdje gdje dolazi faza kod neizmjeničnog prvog prekidača je ide na ovu gornju tačku, ajmo reći, a na drugom je na donjoj. I onda ovdje nema nikakve faze, a gore ima faze. I sijalica će biti ugašena. A sad na primjer da ja preko svog telefona, znači kod ESP-a, prebacim relay da prebaci gore ovo, znači gdje je prema gore. Ovdje će proteći struja, znači ovdje naprijed, proteći struja, otići gore i sijalica će prosvijetliti. Znači da će neku svjetlost, a da se na primjer sada, da ćemo malo vratiti. Da se na primjer sad umjesto ovog relaya koji kontrolišem preko telefona, ovdje neizmjenični prekidač, znači prekinuo prema dole, prošla bi preko donje strane struja, došla bi ovdje bi došla i otišla bi gore. I opet bi se sijalica upala. Ništa, znači što imamo u ovoj kutiji ovdje, pokušat ću najbolje snimiti, kako mogu, pošto držim telefon u ruci upravo. Uglavnom imamo sami relay i na relayu imamo ESP01. Pored njega što napaja taj relay, pošto sami relay radi na 220, ali ovaj ESP01 ne radi, nego moramo da imamo jedan step down konverter koji ide sa 220V na 5V. I onda kada tih 5V priključimo na ESP01, on će raditi i sleće vam ovom relayu kada da prekida, kada ne prekida strujni krug. Onda ovdje imamo 3 žice, znači ovdje je zapravo ulaz, to ćemo prvo reći, znači faza 0 za 220. Onda ovdje imamo 3 žice. Sad ova u sredini je žica koja ide na samu sijalicu. Ova gore i ova dole su žice koje idu na neizmjenični prekidač. Znači u zavisnosti, ako je relay prekine vamo prema dole, bit će ove dvije donje. Ili gore ove. To je ono kao što ste mogli vidjeti na slici kada sam objašnjavao. I to je uglavnom sva logika koju trebate da znate za ovo. Znači nije uopšte teško, zapravo je jako lagano. I jako je korisno za neke ovako stvari, paljenje, gašenje svjetla. I to bi bilo to od ovog videa. Hvala vam što ste gledali i nadam se da ste uživali, da ste nešto novo naučili. I još što hoću da spomenem jeste samo da objavili smo našu stranicu na kojoj možete da nađete puno zanimljivih stvari, da naučite puno zanimljivih stvari od otpornika, kondenzatora, formula, kalkulatora, programatora i tako dalje. Tako da link od naše stranice je u deskripciji.